Uistinu se možemo zabrinuti za našu domovinu i naš narod, kojega je nažalost sve manje, koji je udaljio se od svojih kršćanskih katoličkih korijena, u kojem je crkva, prelati crkveni, izgubljeni u prostoru i vremenu. Nažalost, u Vatikanu je instaliran čovjek koji je njihov igrač okultne oligarhije. Ja mu neću reći ni funkciju, ni ime, najmanje ovaj papa zvan Buonasera. Zamislite vi da on kad je dobio pontifikat, pojavi se ispred puk kršćanskog, katoličkog, svetoga Petra i umjesto i udaje blagoslov, on kaže Buonasera. Sve je tada bilo jasno ko je on. Evo, i to je tako. I oni su se, nažalost, opredijelili. Opredijelili su se za materijalno, a ne za duhovno. Mislim na crkvu. Pa čini je materijalno, zna se šta piše tamo u Bibliji, kome služiš. Eli, Bogu Mamonu ili Bogu novca, odnosno Mamon se simbolizira kao novac, ali u biti je to u prijevodu točnome, znači krivo stečeno bogatstvo. Evo, to je ono pravi prijevod bio kad bi puninu riječi. Mamona preveli se. Prema tome danas oni služe, oni se moraju vratiti, dakle prvo crkva mora se vratiti. I još nešto reći, nisam ni ja znao. Dakle, uvijek čovjek mora cijeli život učiti. I ovi su izmislili da se crkva u sakristije, čisti crkvu stavio u sakristije. Od Francuske revolucije, zašto propada Europa kršćanska, ako ona je dosegla vrhunac u svemu, to smo rekli. Zato jer su prvo iz kulture izbacili vjeru, pa su iz politike izbacili vjeru, pa zato je ta crkve nema. Kad ti izbaciš iz znanosti, si izbacili vjeru, iz te tri stvari. Kad nema znanost, kultura i politika, duhovnog, ona može biti svašta i svačija. I sad se to treba vratiti. I stoji po kanonima katoličke crkve da crkveni prelati ili velikodostojanstvenici neke države, neću imenovati ničije, ako je ta država i ugroženi njezni interes, odnosno narod te države, vjerski, katolički, tada crkva može čak i osnivati stranke i boriti se za vlast da vrati na pravi narod. Prema tome, crkva ovakva koja je pristala da nju financira iz budžeta hrvatskoga, nije samostalna crkva. Pa tebi je svaka vlada koja god dođe, a svaka bila gora od prekole, njima je dobro. Jeste vi crkva naroda, Kristova crkva? U narod. Narod će vas prepoznati. Narod je hrvatski velikodušan i uvijek je bio sa crkvom, s tim više što smo mi marijanski narod, dakle marijanski narod, mi pripadamo tome. Mi smo narod koji ga je svetac Ivan Pavao II. Nazvao narodom nade, to nije nazvao ni svoj poljski narod, mi smo ti. E pa onda budemo narod nade, a ne narod bez nađa. Narod bez vjere. Kako mi mislimo da smo mi bez vjere katolička opstati? Pa kako su naši ostali toliko godina? Mi smo kršćanstvo s Iliri primili u prvo stoljeću. U ovim našim ilirskim, današnjim hrvatskim zemljama na koje je hodio Sveti Pavao. On piše, ima u poslanici, njegovin ima. Sveti Luka, drugi evanđelist, piše u svojima dijelima apostolskim da je on poslao svoje najbolje učenike u zemlju Dalmaciju.